Posao kuhara uključuje različite aktivnosti, naručivanje i preuzimanje živežnih namirnica, čišćenje, određivanje tehnologije pripremanja hrane, pripremanja namirnica i njihovu toplinsku obradu, podjelu hrane na pojedinačne obroke te gariniranje i dekoriranje. Kuhar priprema ili spravlja hladna i topla jela te kolače prema dnevnim menijima ili jelovniku. Pritom poštuje recepte i količinske normative za upotrebu pojedinih namirnica u obrocima. Kuhari također pripremaju jela po narudžbi, salate, dresinge, tople napitke i jela poznatih svjetskih kuhinja. Kuhar tijekom obavljanja poslova poštuje visoke higijenske standarde, pazi na higijenu i čistoću prostora i sredstava s kojima radi, te vodi brigu o skladištenju nepotrošenih namirnica. Kuhar također brinu o održavanju strojeva i uređaja u kuhinji kako bi oni bili ispravni i tehnički postojani. Kuhar sudjeluje u pripremanju i sastavljanju jelovnika, dnevnih menija te u pripremi kalkulacija za određena jela i obroke. Da bi uspješno obavljali svoj posao, kuhari moraju pratiti novosti u struci i primjenjivati ih. Kuhar pozna tehnologiju pripremanja hrane, zna organizirati vlastiti posao, mora poznavati i specifične jelovnike poput dijetalnih, vegetarijanskih i makrobiotičkih, te razne nacionalne i tradicionalne kuhinje. Kuhari su traženi i iznimno dobro plaćeni.